Dragi gledatelji, dobrodošli u novu emisiju o nama za vas. U ovoj emisiji govorit ćemo nešto malo o komunikaciji. Naime, zadnja emisija gdje sam ja vama pokazao što ste vi rekli o zajedništvu. Vaši komentari bili su različiti. Uglavnom ste govorili o komunikaciji. Točno, komunikacija je problem. Ali danas ćemo razgovarati o jednoj maloj drugačijoj komunikaciji. Komunikacija. Danas se susrećemo sa jednim, u stvari, velikim problemom. Problem je što? Gluhi ljudi danas završavaju škole, završavaju fakultete. Posebno oni koji su išli u suvak. Oni uglavnom govore dobro. Imaju dobro postavljen glas. Komunikacija na prvi pogled odlična. Baš tu je veliki problem. Gdje je stvarni problem? Što se dešava u tome? To je u stvari nešto lijepo, ali problem postoji. Ovo je u stvari emisija koja će biti uvod u jednu emisiju koju ću ja napraviti, ja mislim, u 9. mjesecu sa jednom gošćom koja će ispričati svoje probleme baš u vezi takve komunikacije. Gluhi ljudi koji dobro govore, koji govore hrvatskim gramatičkim jezikom, mogu se naći u problemu. Koji problem? Što se dešava? U društvu sa čujućim ljudima, posebno onim koji ih prvi puta vide. Gledaju gluhu osobu, gluha osoba dobro komunicira, dobro govori, glas je u redu, ne može se primijetiti da ta osoba ne čuje. I onda kada ta osoba kaže: oprostite, ja vas molim da malo polakše govorite zato što sam ja gluha osoba. U tom momentu čudo. Kako? Gluha osoba, odlično govoriš. Moje pitanje je uvijek bilo takvim ljudima koji ne znaju. Govor i sluh u stvari nemaju veze. Nije normalno i nije pravilo da gluha osoba ne govori. To mi znamo. To zna i puno čujućih ljudi. Ali mnogima nije jasno kako gluha osoba može čisto govoriti. Kao što smo vidjeli u mojim emisijama, vidjeli smo puno gluhih osoba koje su čisto lijepo govorile. Znači, postoje i ima ih puno. Što treba znati? Gluhe osobe koje su rano počele vježbati svoj govor, postavku glasa, koji su išli na govorne vježbe redovito, naravno da će njihov govor biti normalan i da se neće primijetiti u čujućem svijetu. Zašto je to problem? To je problem iz jednostavnog razloga
što čujuće osobe ne mogu shvatiti da jedna osoba koja dobro govori, čisto govori, govori gramatično, da ona u stvari ne čuje. Gluha, nagluha, slabije čuje. Takve osobe mi trebamo učiti. Tu treba biti velika komunikacija. Gluhi ljudi, institucije koje rade sa gluhim ljudima, trebali bi stalno komunicirati, trebali bi stalno upozoravati da gluhi ljudi nisu ljudi koji ne govore. Vraćamo se opet na onu staru. Gluhi ne postoje. Svi su gluhonijemi. To nije točno. Gluhonijemih ima jako malo. Gluhe osobe mogu razgovarati, gluhe osobe mogu komunicirati čisto. Nije potrebno puno. Potrebno je možda malo strpljenja samo u odgovorima. Treba možda biti malo polakši i pažljivije govoriti. Moj otac, koji je rođen 1930. godine, koji je od malih nogu, od svoje 4. godine, počeo sa govornim vježbama, postavljanje glasa. On je u stvari, kada je upisao fakultet i kasnije kada je počeo raditi, on je primao klijente, čujuće ljude koji nisu znali da je moj otac gluh. Moj otac je imao veliku sposobnost čitanja sa usana. I to je radio jako dobro. Ali poneki put mu se dogodilo da nije mogao uhvatiti usta zato što je osoba, na primjer, imala brkove, zato što je brzo govorila, pa je mom ocu bilo teško. Znao je upozoravati i reći: oprostite, ja bih vas molio da malo polakše govorite i malo jače da otvarate usta kako bi vas mogao razumjeti. Znate, ja ne čujem. U tom momentu čujuća osoba se uplašila i naravno automatski počela galamiti. A moj tata je upozorio pa je rekao: oprostite, ali nije potrebno vikati. Samo polakše govorite i otvarajte usta. Čujuća osoba ga pita: pa dobro, kako znate da ja vičem kada ste gluhi? Tata odgovorio: vidim moje kolege. Kad ste počeli vikati, svi su se okrenuli. To mi je dovoljan znak. To se dešava i danas. Gluhe osobe koje dobro govore se u stvari nalaze u jednoj neugodnoj situaciji. Kada dođu u kontakt sa čujućim ljudima koji ne mogu shvatiti da govor i sluh u stvari jesu povezani, ali ne mora značiti da gluh čovjek ne može govoriti čisto i artikulirano. Kako objasniti čujućim ljudima, kako im pokazati, što napraviti kako bi u stvari čujući ljudi shvatili i na kraju sami sebe da ne dovedu u jedan ružan položaj. Sami čujući ljudi sami od sebe rade smiješnu osobu. Ali isto, naravno, gluha osoba se osjeća neugodno.
Postoje filmovi. Postoje razne metode kako predstaviti gluhu osobu. Ja uvijek i stalno ponavljam, gluha osoba nije čudo. Gluha osoba normalno radi. Može normalno komunicirati. Može sve što i svaka druga osoba. Ja sam sada usmjeren baš prema onoj skupini gluhih ljudi koji govore dobro. Njima je isto potrebno dati malo ohrabrenja. Zašto? Ja poznam nekoliko gluhih ljudi koji dobro govore, ali se boje ući u nepoznato društvo. Svi ćete reći, pa zašto? Dobro govori, komunikacija je u redu. Zašto neugoda? Pa, baš zato. Neugoda je kad ljudi koji ne znaju, kad se susretnu sa takvom osobom i sami se šokiraju. I dovode gluhu osobu u jednu neugodnu situaciju. Svima vama koji doživljavate gluhe osobe kao osobe koje ne mogu govoriti, kao osobe koje ne govore dobro, kao osobe koje imaju čudan glas, kao osobe koje govore agramatično, reći ću, počet ću od ovoga zadnjega. Govoriti krivo i agramatično, to nije točno. Još jedanput podvlačim, gluhi jednostavno prevode svoj znakovni jezik, koji je naravno kompletno razumljiv, ali potrebno je malo strpljenja i osjećaja. Svaki može otkriti što gluha osoba koja tako komunicira želi reći. Govore čudnim glasom. Točno. Oni koji nisu imali mogućnost govornih vježbi, osobe koje nisu trenirale postavku glasa, naravno, obzirom da sami sebe ne čuju, ne mogu postaviti glas. Ali to nije prepreka da se napravi dobra komunikacija među gluhim ljudima. Ja sam u generaciji mojih roditelja poznavao mnogo ljudi koji su završavali fakultete, koji su bili doktori nauka, ljudi koji su stvarno bili visoko obrazovani, koji, nažalost, nisu imali dobru postavku glasa, zato što u ono vrijeme nije bilo takvih institucija koje su mogle to napraviti. Bilo je nekih ljudi, u to vrijeme je ovisilo o roditeljima, kao što je to bio primjer moga oca, gdje je moj djed odmah, kad je moj tata oglušio u 4. godini, odmah je doveo profesore koji su mog oca učili govoriti i postavljati glas. Ali u ono vrijeme, 30. godina, to nije bilo lako. Sada su vremena drugačija. Danas postoje puno institucija. Postoje logopedi. Postoje institucije koje stvarno mogu istrenirati vaš glas i naravno paziti na vaš izgovor. Čujući ljudi
to ne mogu shvatiti, ali meni to nije jako čudno. Svi oni ljudi koji čuju automatski vežu sluh uz svoj govor. Niko nije svjestan da je govor nešto automatski. Da mi u stvari ne slušamo sami sebe. Mi samo govorimo. Primjer, strani jezik. Strani jezici imaju drugačiji naglasak. Puno puta možete gledati i, to kažem svima čujućima, na televiziji kako neko govori, na primjer, njemački, engleski, francuski, ali sa jednim tvrdim naglaskom koje nisu prihvatili. Odnosno, govore hrvatskim naglaskom. To može izgledati ružno i grubo. Slično je i sa našim hrvatskim jezikom. Jako slično. Dovoljno je samo obratiti pažnju i poslušati što gluha osoba ima reći. Ako gluha osoba zamoli čujuće ljude da govore polakše, da govore razgovjetnije, otvaraju usta, nemojte se uplašiti. Nastavite govoriti istim glasom. Nemojte vikati. Samo malo polakše i pokušajte otvarati usta. Gluha osoba će vas razumjeti, bit će vam jako zahvalna i nastavit će komunicirati s vama i vjerujte, nitko u društvu neće imati pojma da vi razgovarate sa gluhom osobom. Ovo je situacija u kojoj se vi možete naći u poslovnom svijetu, u privatnom životu, na primjer u dućanu, bilo gdje. Uvijek budite spremni prihvatiti ono što kaže osoba preko puta vas. Nemojte se uplašiti. Komunikacija je vražja stvar. Ako ne možete komunicirati, uplašit ćete se. To je normalna reakcija. Ali ako ste jedno vrijeme komunicirali i saznali ste da ta komunikacija ima nekakve manjkove, odnosno nije manjak, molba, govorite polakše. U tom momentu se nemojte uplašiti. Samo nastavite komunicirati. Vjerujem da ćete se u kasnijoj komunikaciji ugodno osjećati i da ćete biti ponosni što ste upoznali gluhu osobu koja ovako lijepo može komunicirati s vama. Komunikacija između gluhih osoba može biti isto takva. Puno puta danas možete susresti dvije gluhe osobe koje ne koriste znakovni jezik, razgovaraju i dobro se razumiju. Nekome će to možda izgledati čudno. Kako? Gluhe osobe razgovaraju, ne mašu, ne koriste ruke. Vjerojatno imaju aparate ili su možda nagluhi. Možda ćete čuti da jedna od te dvije osobe ima malo čudan glas, ali ne koristi znakovni jezik. Što znači da opet ima aparat. Nemojte se bojati ući u komunikaciju sa takvim osobama. Gluhe osobe
će biti vesele i njima će biti drago ako ih pozovete i komunicirate s njima. Još jedanput moram reći, komunikacija je vrag. Ljudi se boje ako ne mogu nešto reći. Ljudi se uplaše ako saznaju da nešto nije u redu. Ali i najgore je to što se automatski u, na primjer, čujućoj osobi stvara strah i odbojnost nakon što su već komunicirali sa gluhom osobom. Ovo je ponavljanje. Samo nastavite komunicirati. Nemojte se bojati. Nemojte misliti i nemojte nikada vezati gluhoću sa govorom. Gluh čovjek nije njem čovjek. Gluh čovjek govori. Naravno, govor može biti različit. Već prije sam rekao, od onih ljudi koji samo prevode znakovni jezik, ljudi koji imaju malo lošije postavljen glas, do onih ljudi koji izgledaju kao da im ništa ne fali. Dobro postavljen glas, dobra komunikacija, odlična gramatika, ali čovjek je gluh. Prihvatite tu gluhoću. Prihvatite osobu sa kojom ste razgovarali. Nastavite komunicirati i napravit ćete dobro sebi, a i gluhoj osobi sa kojom razgovarate. Ovo sam ja uzeo kao možda malu školu kako se ponašati sa gluhom osobom koja komunicira odlično. Ja bih molio sve drage gledatelje, čujuće, koji se do sada nisu sreli sa gluhim osobama, a gledaju ovu emisiju, upamtite ovo. Ovo je važno. Ovo je dobro za vas i za moje gluhe prijatelje. Dragi gledatelji, završili smo još jednu emisiju o nama za vas. Reprizu ove emisije možete gledati u ponedjeljak u 4 sata poslijepodne. Mi ćemo sada napraviti jednu malu pauzu. I vidjet ćemo se u novoj emisiji 1.9. 1. rujna. Do 1. rujna lijepi pozdrav. Vi dalje ostanite uz program Z1 televizije. Vidimo se. Lijepo se odmorite i do drugog puta još jedanput lijepi pozdrav.